Hrvati katolici iz svih krajeva naše zemlje, ali izvan njezinih granica, pohodili su danas Bobovac, oltar domovine, kako ga zovu, u kojem je do dolaska Osmanlija stolovala i posljednja bosanska kraljica Katarina Kotromanić-Kosača, čiji se imendan slavi 25. listopada. Njoj u spomen ove godine organizirano je hodočašće molitva za domovinu. Dan kada kao vjernici želimo na duhovni način doprinijeti slozi, miru, razumijevanju, prijateljstvu, društvenoj pravdi i svemu onome što jedno društvo i svakoga čovjeka u bilo kojem društvu čini sretnim i zadovoljnim. Neka dragi Bog svojim blagoslovom i po našim skromnim i poniznim molitvama učini da ljudi i cijelo društvo u kojemu živimo svakoga dana budu sve više zadovoljni, sve više sretni, da sve više imaju posla, da sve češće imaju pravednu plaću, da mogu svi naći stan, da svi mogu biti zadovoljni, da svi mogu biti sretni i sa velikim zadovoljstvom kazati: ovo je moja domovina koja se skrbi za mene i ja svojom molitvom želim doprinositi svojoj domovini. Među hodočasnicima bile su i članice zajednice žena, kraljica Katarina Kosača iz Novog Travnika, ali i skupina Hrvata iz Sarajeva, među kojima je bilo i dosta mladih. Posjeta nam uvijek tako bude lijepog tipa, sadržaja, kroz druženje, kroz zajednicu, tako da volim ovdje doći svake godine. I nekako svake godine kroz ovo dešavanje i spomen obilježja na kraljicu Katarina na Bobovcu svake godine već možemo vidjeti da nas sve više i više članica dolazi, tako da smo ove godine došli sa dva mini autobusa. Štujete, znači kraljicu Katarina? Naravno, štujemo, znamo i tko je, što je i što je učinila i kako je i gdje je završila i što, i to treba obilježavati svake godine mladim naraštajima. Govoriti O kraljici Katarini, ko je bilo, što je bilo, kakav je bio njen život, kako je, na gdje je završila i kako, tako da evo i ovo je jedna prigoda da mi i na taj način mlađim naraštajima kažemo o životu kraljice Katarini. Ruža i Juro Jurić rodom su iz Kraljeve Sutjeske. Još od 70. godina prošlog stoljeća žive u Velenju i kažu rado dođu u svoj zavičaj. Iako, kao i svi Hrvati Kraljeve Sutjeske, štuju kraljicu Katarinu. Volimo doći, bude uvijek. Koga ne vidiš puno godina, vidiš ga tada i super nam je. Osjećamo se super u svom kraju. Juro, volite li vi doći ovdje? Obavezno, super. Ovo je super. Nimo šta, ovo je, ne može biti bolje. Na Bobovcu srećemo i skupinu iz Gruda. Kažu, uvijek im je drago doći u Srednju Bosnu. Idemo se moliti dragom Bogu da dođemo zajedno svi do pameti. Ništa drugo, ja ne znam. Nedavno ste bili na Rijama, vi često posjećujete ovdje Srednju Bosnu. Pa jesam, meni je dio ovo Srednje Bosne drago ko dio Drinovaca i Draže nekako. U nekim okolnostima kad bi se trebalo odreći, volio bi se odreći Drinovaca nego Srednje Bosne. Što zamjer će vam. O, neka zamjer je, tako je. Ja imam dobar dio prijatelja, ljudi, a vi ste u Srednjoj Bosni dali veliki obol našoj slobodi i ja to nikad ne zaboravljam, niti ću zaboraviti. Kako je kazao nadbiskup Vukšić, ušlo se u treće desetljeće lijepe tradicije, koju po 21. put organizira Ministarstvo obrane i Oružane snage BiH. Danas smo sve rekli dolaskom našim ovdje, molimo se za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, da u njoj bude mir, da unaprijedimo naše odnose. Bosni i Hercegovini, našoj domovini, treba molitve i treba da se usliše ove molitve da bi u budućnosti imali bolje odnose, bolje stanje i da bi svima nama bilo komotnije ovdje. S oltara domovine treba poslati poruku kako nam je potreban dijalog, tolerancija, uvažavanje. Svatko na svom polju treba doprinijeti stabilnosti, miru i napretku, poručuje predsjednik Federacije BiH Marinko Čavara. Pa kao i svaki put dođemo ovdje da se molimo za domovinu, a da ostali danima i radimo i molimo za domovinu, jer ovoj Bosni i Hercegovini je potrebno jedno i drugo.
i mi smo do sad pokazali, hrvatski narod i sve naše jedinstvene snage, da najviše doprinosimo da ova Bosna i Hercegovina bude mirna, stabilna i prosperitetna država. Molitveni pohod Bobovcu pokrenuo je kardinal Puljić u znak sjećanja na dan smrti bosanske kraljice Katarine Kosače 25. listopada 1478. s ciljem ujedinjenja u molitvi za osobne potrebe, za vlastiti narod i domovinu Bosnu i Hercegovinu, ali i za sve ljude i narode koji u njoj žive. Hodočašće na Bobovac održava se u subotu najbližu tom nadnevku, a nadbiskup Vukšić kazao kako je važno da se ta tradicija nastavi.